Kao najvećem Salesforce partneru u regiji, već nam je neko vrijeme želja da organiziramo konferenciju koja će s jedne strane okupiti najveće Salesforce stručnjake, isto tako poslovnu zajednicu iz cijele regije. Prednost ovakvih konferencija je što ljudi mogu vidjeti vrhunska tehnološka rješenja s jedne strane, a s druge strane vidjeti primjenu tih rješenja na konkretnim slučajevima. Naša ambicija je da Adriaticon s vremenom postane jedan tradicionalan prepoznatljiv događaj kojem će se ljudi vrlo rado odazivati svake godine. Salesforce je već snažno prisutan u regiji kroz brojne partnere koji djeluju na lokalnom tržištu, ali isto tako održavaju odnose sa kompanijama u inozemstvu. Brojne kompanije u Hrvatskoj i u regiji koje djeluju na globalnom tržištu koriste Salesforce veći broj godina, a šire prihvaćanja Salesforcea i svega onoga što Salesforce donosi očekujemo u narednim godinama od kompanija koje djeluju primarno na hrvatskom tržištu. Agilcon je najstariji partner u regiji sa vjerojatno najvećim brojem referenci i jako mi je drago što organizira ovaj event, prvi veliki event nakon pandemije. I would say now, in the time of uncertainty, in my opinion, it's even more important to build trust with your customers. And building trust doesn't start by meeting customers face to face. Building trust happens on any channel that you interact with. So I would say, don't be afraid to listen to your customers and to understand what they need, and then them meaningful collaboration with your business. Zašto smo izabrali Salesforce? Pa zapravo da imamo jednoznačni centralni način za upravljati sa našim korisničkim iskustvom, sa načinom na koji radimo sa našim loyalty klubom, da možemo iz perspektive kupca imati personaliziranu poruku, personalizirani pristup, a s druge strane da možemo to dobro, kvalitetno segmentirati, napraviti krda, iz tog lako i dobro i pouzdano donositi odluke i na taj način nekako potencijalni prihod pretvoriti u pravi actionable konkretan prihod. Agilcon nam se pokazao kao dobar, pouzdan i kvalitetan partner i po pitanju sugestije što da radimo, kako da implementiramo, kako da u procesu implementacije neke stvari tvikamo, promijenimo, unaprijedimo, tako da je zapravo ispala jedna prava win-win kombinacija. I would say there are two components to our success. First is our team and its people, and also how we nurture the culture in Agilcon. And the second aspect would be our focus. So we are focused 100% on Salesforce partnership and Salesforce technology from the day we started in 2010.